2018, Luka Modrić! Bog, ja sam Luka Modrić, igrač Real Madrida i hrvatske nogometne reprezentacije. Posebno me veseli što mogu najaviti dijabetes sport video emisiju. Biti uspješan sportaš i osvajati trofeje za klub i svoju zemlju najljepši osjećaj na svijetu. A biti uspješan sportaš dijabetesom tip 1 i osvajati velike medalje s takvom dijagnozom je zaista nešto posebno. Ti sportaši su nam svima velika inspiracija i uzori kako ne postoje granice koje ljudska volja i trud ne mogu savladati. Siguran sam da će prepričana životna iskustva vrhunskih sportaša dijabetičara o njihovim velikim sportskim uspjesima pomoći svim mladim sportašima i djeci koji su se morali suočiti s istom dijagnozom. Jedna od misija dijabetes i sport video emisije je stipendiranje malih dijabetičara, kako bi im se pomoglo slijediti i ostvariti snove. Zato postanimo članovi Dijabetes i sport klikom na www.patreon.com/dijabetessport. Poslušajmo priče slatkih prvaka o njihovim uspjesima prema tronu i borbi s dijabetesom tip 1. Jer oni su nam svima zajedno jedna velika inspiracija.